Prvo jedna riječ o psima, nakon koje će me mnogi zamrziti, ali mislim da je potrebno govoriti danas o ovoj religiji klanjanja psima koja je u tijeku. Ja osobno, jako su mi simpatični psi, znam kako se lako uvuku pod kožu, ali evo ono što uvijek govorim evo, djeci, jer teško mi je danas to, to razumjeti, jer je pas dio obitelji, posebno oni koji nemaju mamu, tatu ili sve češće, češće se čuje to je momak moje mame, to je cura moga tate, tu je pas i to je, to je ovdje obitelj. onda ja njima govorim, ponavljam, poslije malo rastumačim, da je najgori čovjek neizmjerno vrijedni od najboljeg psa. Znači, najgori čovjek neizmjerno je vrijedniji od najboljeg psa. Već su neki ljuti, već neki reže, malo kao i njihovi psi na mene. Ali evo, o, e, znamo da je jedna rečenica kojom, e, koja škola koja je u zraku je ko ne voli pse, ne voli ljude, to s nekakvom ljutnjom se govori, je jer često ljudi negoduju, ne znam, na plaži si, želiš se okupati, a tamo tri, velika, tri psa se oko tebe kupaju gdje ljudi ulaze, onda pokušaš reći, ovaj, gospođo, malo nam smeta to, prosite, ne bih htjeli među psima, volimo pse, a vi zašto, ono, prostrelite ili, ne, uglavnom osjetiš jedno, jedno osjetiš tu rečenicu, ta žena je sad zna da ti ne voliš ni ljude, jer ne voliš pse. Eli, jedan autor, C.S. Lewis, poznati obračenik, on je napravio one kronike iz Narnije, napisuje mnoge divne knjige na hrvatski, postoji više knjiga, jedna od tih je Četiri ljubavi u kojoj opisuje našu potrebu da budemo potrebni, koja je zapravo jedna frustr frustrirana ljubav u nama, pošto živimo odvojeni od Boga, i znamo da smisao života je ljubit, darovat se, a kad smo odvojeni od Boga ne možemo ljubiti, onda smo osjećamo besmisao da smo i želimo biti potrebni. Onda on kaže da se naj, najviše, to, to, može biti recimo roditeljska ljubav kad je posesivna, kad ne pušta dijete, da se osamostali, jer, jer koja je, koji je cilj odgajanja, koji je cilj ili učitelja i roditelja, cilj je da ja više nisam potreban. Ali kad je u meni ta luda želja posesivna, potrebna, potreba da budem potreban, onda ne želim da se drugi osamostali. To, to bi me bolilo, to bi me, onda ga na neki način drugoga zaljepim za sebe, e, ukoliko djece, tako roditelji, ne, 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 možemo reći unište, ovaj, jer ne, ne pušta ih od sebe. Ovaj, evo, to, se, to se može primijeniti na ljub, bolesnu ljubav prema životinjama, u kojoj je potrebni smo biti potrebni, onda tog psa razvlačimo, ponašamo se pra njemu kao da je čovjek, stavljamo, evo, neko može, neko ne mora, ali evo danas je, vidimo, vidimo te pse s papučicama, sa džemperićima, sa viklerčićima, sa ne znam čime, je li? kao to je, je li dečko ili cura, je li? to jest, kao dio obitelji, kao čovjek, evo, onda, evo, mnogi ćete me mrziti, ali evo, moram reći istinu, je istina će nas osloboditi jer, jer kola ta druga, druga isto jedna rečenica koja kaže ljub, psi vole bezuvjetno, nisu kao čovjek, oni te vole bezuvjetno. Evo ja želim samo pokazati kratko da ta ljubav pasa, životinja, koja je isto od Boga, koja je, je, je samo naravna, prirodna emocija, koja je dio materijalnog svijeta, dio Privrženosti, privrženosti krdu ili stadu ili čoporu ovaj, koja, je, koja je prirodna i kako je neizmjerno veća sposobnost, kapacitet koji čovjek ima za nadnaravnu ljubav, a ta ljubav je povezana sa istinom. Evo, podsjećam vas što to znači povezana sa istinom. Evo, evo, vrlo jednostavno, bez puno filozofiranja. Hitler je imao psa kojeg je jako volio. I taj pas je njega jako volio. Stalin je imao psa koji je jako volio. Poslije, ne moram govoriti da su ti ljudi ubili odgovorni za smrt milijune milijuna ljudi. Tito je imao psa, većina diktatora. Uvijek su imali nekog psa kojeg su vo, voljeli. I taj pas nije ni zao, nije ni dobar zato što je volio Hitlera. Njega pas je životinja. Ima tu privrženost čoporu. Privrženost gospodaru. Alfa mužjaku, ne znam čemu. Ovaj, evo, taj pas nikad ne bi mogao, jer to nije u njegove naravi, ne bi mogao reći svom gospodaru krvniče, ne bi mu mogao reći istinu. Ne bi mogao reći ti šta ti glumiš tu da me voliš ubijaš milijune ljudi, ti si, ne bi mu to mogao. A najgori čovjek koji je, evo, koji je zločinac ima u sebi kapacitet da se obrati, da uzljubi istinu, da stane za istinu, da živi istinu, da ljubi istinu, da je govori drugima, ima taj kapacitet. I to je, istina je, evo, nije samo materijalna stvarnost, nego je nadnaravna božanska stvarnost. Zato je najgori čovjek neizmjerno vrijedni od najboljeg psa. Evo, ima ta patologija potrebe da budemo potrebni, vidi se i u slučajevima kao teška patologija kada su oteli nekoga recimo ima iskustvo Nataše Kampuš, ne znam točno kako se zove knjiga, zove se Toliko, toliko tisuća dana, jer je, mislim da je bila oko osam godina, kad je imala deset godina, jedan tip došao s kombijem, skupio je. Ona je osjetila, piše u tom iskustvu, to mi je bilo zanimljivo, da je e, naježila se i re, čula u sebi glas, bježi, nije znala koji je taj čovjek, ni, šta, ni da će on otet ovaj, ona, možda vjerojatno niko nije govorio za Anđele Čuvar, jel? Anđel Čuvar je pokušao upozoriti, ali ona nije znala to. važno je djeci da govorimo o Anđelima Čuvarima, da slušaju taj glas koji kao jedan glas eh, u, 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 nama koji nas upozorava. Ja, ja ne smijem sumnjati da postoje Anđeli Čuvari, ali to je sad druga tema, nadam se jedan video snimiti samo o tome, o Anđelima Čuvarima, što je nauk crkve, svi imamo svog Anđela Čuvara. Ovaj onda ona je bila zatočena kod njega, ne znam, u tom podrumu, sjećamo se te priče možda i sa vijesti i tako dalje, on se, nek mu se bog smile duši, ubio nakon što je ona uspjela pobjeći, nakon osam godina, ja mislim. Ovaj, onda ona pisao kako se on brinuo za nju, češljao je, hranio je, ima je tu potrebu biti potreban, ali to je bio jedan horor, sve to je bio jedan horor. Jel? Na kraju je to naše brigane za tog psa, je zato što on on uh, pušta to on ti neće reći ma daj pusti me dosadan si jel pas ljubi naravno prirodno a čovjek ima u sebi kapacitet nadnaravne božanske ljubavi koja je povezana sa istinom ovaj eto toliko o psima sad malo o psinama ovaj e, psina je doslovno na grčki se kaže e, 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 odobre imamo riječ cinik cinik znači psina jel ovaj u starom svijetu pas je smatran za nečistu životinju ne samo kod židova vidimo evo da od toga dolazi riječ cinik neko kome ništa nije sveto jel, to je, on je psina on, je, on je se izležava po lešinama on ne zna ev, govorili su židovi kaže pas je kao čovjek koji stalno slijedi svoje požude i nikad nije sit uvijek je nemiran uvijek je gladan ovaj zašto to sve govorim je da bi malo mogli bolje razumijeti evanđelje koje je bilo danas u 20. nedelji godine a to evanđelje je o onoj ženi koju je isus uvrijedio evo imamo dva, dva ekstrema uvijek u krivom tumačenju riječi to je prije svega da, sma, da pomislimo pa vidiš pa ako isus vrijeđao ako je bio ovako nekulturan mogu biti i ja Jel? to je dan ekstrem a, a drugi je da kažemo, pa Isus to nije dobro postupio tu, kako je mogao biti tako gru prema toj ženi. To vam je 15. glava Matevog evanđelja, 7, 21. do 28. A kod Marka je paralelno mjesto, 7. 24. do 30. Ovaj, ne znam, sjećam se u filmu od Padre ili je jedan istini događaj, jedan njegov bliski suradnik u jednom trenutku je govorio nešto protiv biskupa, onda, a, a Padre Pio mu onda rekao istinu, ma ti kockar, ti ne znam, par stvari mu rekao koji je znao njemu i ošamario ga i čak pre nekim drugim ljudima. Ova, e, to može nekom izgledati, ma kako je to, Padre, Padre Pio je či, bio čovjek koji je čitao srca je li, i znao u tom trenutku da, da je to dobro za ovog čovjeka, on je poslije plakao cijelu noć, vratio se raskajan. Bio je bio u jednom zlu ogovarao je pravio se da je a bio je jadan u teškim grijesima i tako dalje a kamoli isus koji je bog evo koliko on čita srca i ako je postupio na ovaj način ovdje da to vide apostoli da to zapišu znači da je to jedna riječ za mene Znači, ne, ne trebam e, nekad strašno zamožicirati mi svećenici kad čitavam Božu riječ, ovako nepripremljeni, nismo ušli u nju, nismo je primijenili na svoj život, onda kao da, kao da e, kažemo, nije Isus baš tako mislio, jel? ili kad je, ne znam, kad je Marti rekao, ovaj, ne, ne, pregovorio je Marti, jer Marija je izabrala bolje. onda mi kaže, ma ne, ali treba i Marta, treba. Ma, pa, uđi malo dublje u tu riječ, zašto je Isus to rekao Marti? No, to ćemo jedan ja, drugi put, to je evanđelje. E, ovaj, ne moramo mi Isusa a, to je, to je ludo smatrati da smo mi bolji od Isusa, pa tu je Isus pogriješio, on nije smio, pa to, to, je ono hula, sam, to je ludo uopće tako razmišljati, tako razmišljati u ovome evanđelju da je Isus pogriješio, da je možda bio previše nekulturan. Isus je uvrijedio tu nju koja je bila poganka, Isus, i, e, židovi su smatrali ove e, pogane, posebno one koji su živjeli bez, koji su živjeli posebno kana, evo iz Kanana. evo imamo jedan e, kratki citat iz knije mudrosti koja govori o narodu ove žene kaže to su bili drevni stanovnici svete zemlje eli, kad su došli e, i židovi tamo onda kaže zamrzio si drevne stanovnike svoje svete zemlje jer su činili zlodjela grozna u vradžbinama i obredima bezbožnim okrutne ubojice djece žderače utroba na gozbama mesa ljudskog posvećenike skrvava pira, roditelje ubojice bića bespomoćnih. Opisuje, to, to su bili stanovnici zemlje Kanana, koji su e, se bali magijom, imali su čak možda i ljudske žrtve, kaže da su ubijali djecu, dirula me ova rečenica, roditelje ubojice bića bespomoćnih. To se možemo danas primijeniti na na pobačaje roditelji ubojice bića bespomoćnih evo svaki pobačaj na neki način je jedno iako čovjek ne mora biti vjernik ni vjerova da postoji ni, ni bog ni demoni ali je, to je jedno, jedno, kao jedno žrtvovanje demonima Postoja nevidljivi duhovni boj kojega mi nismo svjesni kad, niko, kad nas niko ne vidi recimo ti moliš sakriveno sam e, odlučiš neke dobre stvari ili učiniš u tajnosti e, ti tada e, po svojoj slobodi kao da otvaraš jednu špinu milosti da ulazi u ovaj svijet. Povećavaš razinu Boga, ako tako mogu reći, razinu milosti, dobra u ovom svijetu, jer Bog nas je stvorio slobodne. Isto tako, obredi, šta rade obredi magije, šta rade sotonisti, jer to možemo čuti razne iskustva na YouTube-u bivših sotonista. Stavio sam jedan link u jednom videu, stavit ću ga i ovaj put u opisu videa, pogledajte obavezno, da vam se malo otvore oči ovaj, šta rade? Rade te žrtve, žrtvovanja, to je prelaze neke moralne granice, razbijaju te moralne granice zašto da bi dobili neke demone da bi mo... a ti demoni da im daju moć snagu da manipuliraju ljudima da lakše dođu do ne znam do žena ili muškaraca ili novca ili moći ili čak ne... postoje oni koji se bave s tim, ako hoćeš postati moćan uspješan da potpišeš neke ugovore i tako dalje oni rade razne obrade za tebe da pre... kako se rade ti obradi da se prelaze neke moralne granice neke go, go, Boži zakon onda na taj način se puštaju demoni u svijet Jel, puštaju se ovaj evo, zašto je kćer ove žene bila opsjednuta nije to slučajno evo, iako evo da ne povrijedimo ne, ne, ne znači ako je tvoje dijete u nemiru u ovisnosti to su sve možemo sve to možemo nazvat iako postoji pravo opsjednuće kada je potrebno egzorcista baš službeni ali sve ono što opsjeda našu dušu što nas, što nas guši što nas koliko toga ima vidimo svako toliko mi dođu plakat roditelji evo ovaj, ovaj događaj ove ovaj žene me posjeća na jedne roditelje koje sam nedavno čuo preko jednih prijatelja koji su se obratili onda mnogi njihovi poznanici i prijatelji ih smatraju ludima iako su tek sad normalni ovaj i e, onda evo, njihovi poznanici su otkrili da je kćer preko jedne pjevačice, neću hoće spominjati, ali ima ih, glupo mi je spominjati jednu ih ima toliko, ali sad je jedna tineđerska pjevačica, multimiljonerka sada, jeli, ovaj, koja promovira, e, to je zanimljivo što se promo, jer oni nađu jedan svoj tip, recimo mladi koji su malo zatvoreni, koji su poučeni, koji više imaju te depresivna stanja, onda razni pjevači traže, traže te, tu vrstu mladih je i onda veličaju ta stanja veličaju ne znam veličaju depresiju veličaju oče veli, kao veličaju bunt na boga veličaju evo sve što je odvratno to je možemo reći jedna đavolska zamka ti si sa đavlom i loše ti je a đavo te vjerava, ne to je simpatično to je cool. Cool je biti, taj način odratni i oblačenja na kraju postaje kao cool i tako dalje. Onda jedni roditelji su, je čeri mi je upala u to, nisu, oni malo su... Zagreb ispod, fašta su našli na kompjuteru, cijela jedna skupina ljudi preko te pjevačice, interesa došlo je do nje, onda su otkrili da, da počeli sve snimati, za nek, ali neku odvratnu pornografiju, sa, sa, čak sa nekim sotonističkim obredima i tako dalje. Čerano pred samoubojstvo, luda, onda su došli, evo kao ova žena, iako nije vjernica, na kraju je došla kristu, evo, preko demona do krista. Jel? Ova, evo tako ovi ljudi koji, prije, to se događalo ovu godinu, su došli do tih mojih prijatelja koji su svjedočili prije neki dana hitnoj pomoći za nemirne i evo sada svaki dan mole krunice, mole, mole sve to pismo, počeli su ići u crkvu, evo, preko demona do Krista i super je kada, kad, nas, kad nas počnu mučiti demoni jer oni odlažu, kad mi puštamo, šta znači pusti demona svog u životu, ne, ne, trebaš, ne znam, zna čime se baviti, dosta, demonu je dosta jedna stvar, da, da ti ne živiš za, da tvoj cilj života nije Bog, nije svetost, nije nebo, nego cilj tvog života je ova zemlja, su stvorenja. So, to je dosta i on ne mora se, ne zna, se manifestirati tako da on, njemu je super da ti ne vireš u duhovni svijet, u nadnaravni svijet i on dok može, dok može držite kao činica da ti je dobro. Iako u jednom trenutku mora, jer on, on te želi mučiti, ja, <laughs> šta, šta želi, to vidimo već šta, šta, kad je neko zloban, kad je postaje demon, čovjek demon, jeli, šta, šta u čemu on uživa kad muči drugoga, ali tu, tu vidimo manifestaciju demona najviše, tako demona žele mučiti, evo, taj lažov u nama, i on na kraju, i Bogu fala, kad, što prije počne to mučenje, to, to je bolje, da kad mi počne mučiti, kad mi da probleme, ja sam mislio, ma sve ok, sve super, šta, djeca treba, samo treba ići u školu, ma koja molitva, nemoj to, to je, to je opcionalno, ići u crkvu, ići, evo, demonu je to dosta. Demon je dosta da ti da cilj tvog života je zemlja, su stvorenja, to je dosta. Ovaj, Ivan od Križa, jedan kršćanski mistik katoličke crkve, je tumačeći ovu riječ, jer Krist kaže ovoj ženi, kad je ona došla, ima razloga zašto on nju na neki način vrijeđa i kaže, šta si, eh, on kaže ne, prvo nije odgovarao, onda kaže, ovaj, ne priliči kaže uzeti kruh djeci i baciti ga psićima. Evo, to je jedan uobičajeni način kako su židovi smatrali druge narode, posebno, posebno kako smo čuli ove kananajce, je li, koji, koji su dosta slični nama. Ovaj, Ivan od križa, tumačeći to i u psa, recimo psalam 59. govori o bezakonicima, poganima, kao da su psi koji se reže, kaže, sam uvijek su gladni, evo, ovdje sam zapisao, onaj koji udovoljava požudama uvijek je nezadovoljan, nemiran, kao onaj koji je gladan. A ovako tumači Svet Ivan od križa, pse i djecu, psi su oni koji jedu mrvice s gospodareva stola, a to su stvorenja. Znači oni koji život nalaze u stvorenjima. Djeci je dopušteno jesti sa svojim ocem, za istim stolom, iz iste zdjele, to je nasititi se od njegovog duha. A tako Sveti Ivan od križa piše tako da možemo bolje razumjeti da smo mi ova žena da smo mi ovaj pas je pas ne može postati nikad čovjek ne može dobiti ljudsku narav ne može ono što smo govorili u vezi ljubavi istine ali čovjek nažalost može postati kao, kao pas što je degradacija pas, je, pas kad je pas je simpatičan ali kad je čovjek pas onda nije to ništa simpatično jeli? To je to jest živi živi samo za uzemlju, zemlju a čovjek nije stvoren za u zemlju da je pas, onda Krist nije došao e, meni, koji sam u tom smislu pas, donijet mi još više mrvica, donijet mi još više, onda sam ja ljut, jer te mrvice, kako kaže Sveti Ivan od križa, su stvorenja, živim za stvorenja, koja su dobra, koja su od Boga, ali koja su idolatrija, koja su loše, kad me odvajaju, kad postoji smisao mog, mog života. Ovaj, šta, zašto bi Krist uopće, ako ja sam pas, ako živim tako, zašto bi mi uopće, šta ga uopće išta tražim, on nije došao za to, on je došao djeci donijeti Boga. Sad ta djeca, možemo gledati moralistički, to su neki super ljudi, sveti. Evo, pa djete je onaj koji, koji, koji poželi Boga, koji, dobije ovu, koji ovu, dobije ovu, kako smo govorili u jednom od prošlih videa, duhovnu glad, koji traži Boga, koji je shvatio da je, to je zapravo jedan oblik, jedan simptom oholosti, jer mi teško vidimo to je grijeh koji vidimo lako u drugima, najviše nas živcira i najmanje ga vidimo u sebi. Evo, oholost ili umišljenost ili gordost Staroslavi, staroslavenski je jedna mana koja, evo, ne, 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 znamo što kad je neko ohol, kad je umišljen kako se ponaša, kako govori, kako hoda, kako, ali ponašali se mi ne znam kako ponizno, ne znam kako bili pobožni, evo, ako je unutra, u našoj nutrini, nemamo potrebe za bogom evo, to je glavni simptom oholosti da demoni rade u našoj duši da su nas odvojili od boga ja nemam potrebe molit nemam potrebe boga evo, to, to je oholost nemam potrebe bože pomoći evo, i to, to je sigurno da je to jedan uzrok opsjednutosti oholosti je opsjednutosti oholost, e, kćeri ove žene evo tako da koji je put izlaska iz te opsjednutosti kada demoni zavladaju našim životima na našim obiteljima evo postoji samo jedan put, to je put poniznosti, a to je put istine. Kako se vidi da je neko ponizan, evo to će nam kriz pomagati ovdje, e, poniznost ne vidiš, samo mnogi ljudi postoji u crkvi koji govori ja sam grešnik, ja sam ohol, ja sam ovako, ali kad se stvarno vidi da li čovjek zna da je grešnik, to je kako, kako trpi u vredu. Kad ti nek, neko drugi kaže da si ohol, da si da si, ovaj, da si pas, evo. Kriste koristio ovdje u manjenicu, da je psić, bio jako nježan, ali ova žena kaže, je, jesan, jesan, evo kako, evo, to mi je zanimljivo, kako mnogi ljudi koji, recimo, se nekako pokušavaju se žive, žive, amo tako reći, pseći život za ovaj svijet, tako su primili, tako su odgojeni ili su pali u neke grijehe, pa nisu se vjenčali pa žive zajedno i tako dalje. Evo, vrijeđate se koliko hoćete. <laughs> a, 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 ali vidiš, u nekim od njih vidiš jednu, a, pokušava doći Bogu, pokušava doći Kristu, pa pokušava moliti, pa ide na mjesto. Onda dođe jednom svećeniku pa bude grub s njime. Ali on i dalje ide. Kaže, je, je, gre. I dalje ide. I na kraju, mislim sada na par osoba u zadnje vrijeme koje su došle do Krista, do obraćenja, ovaj, opet se probiju se do njega, je li? Jer su, jer je potrebna jedna poniznost, zato kako to da neki drugi, ne možeš mu reći najmanju stvar, blago mu kažeš nešto, no, ne znam, nekad neki ljudi dođu po neku potvrdu za kumstvo, je li? Ne, ne, u crkvu nije išao deset godina, nema veze s katoličkom vjerom, s ničim. I onda samo kaže, ma, pa možda, ono, Blagom, kaže, onda se naljutiš, a šta ćete vi mene govoriti, a ko ste vi, a popovi, a ovo, a popo, popovi, ono, ova, evo tu je ta oholost oholos koja zapravo otvara, koju radi demoni u nama, ali koja ih konzervira, jer mi pristajemo na tu oholost, ona čuva, konzervira, to kaže Sveti Ivan Klimak, da iz petog šestog stoljeća, čuva grijeh u nama. I kaže da krajni, e, krajni e, domet oholosti, ako ustrajemo u njoj, da dobivamo demonsku narav. I mi dobivamo, to jest, ne, ne, neću Boga, neću Boga, ne treba mi Bog. Ova žena je Bogu fala u svojoj poniznosti, je došla Kristu i, i, i super reagira na njegovu uvredu. Ja mislim, oni s, nekim, s nekima kao sa Samarijankom je krist pričao tako blago tako lijepo ovdje vidio da imaju njegovi apostoli njegovi učenici i mi imamo potrebe ovo čut e, i da se mi stavimo kako bi mi reagirali tako i kako reagiramo e, kad, kad nas vrijeđa krist kad nas evo, neko će ovdje reći ma kako krist ovo ponaša pogledaj svoj život i vidjet ćeš da se krist tako i s tobom ponaša nije svaki put kad ideš molit da su vrata e, milosti otvorena da dobivaš odmah mir puno puta osjećaš da, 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 da ti bog zalupi vrata u nos da, da, da ti ne odgovara, da, kao da ga nije briga. Puno puta to do, doživljavaš, ti kaže, ma psu jedan, šta, šta hoćeš, jale, evo, ko čitam ovo ovaj evanđelje. Kako reagiraš na to? Kako reagiraš na to kad ti Bog kaže, nisi zaslužio? Jer kaže svet Jakov, tražite, ali e, ne dobivate jer rđavo tražite, da u požudama svojim potrošite. Ali čak kad tražim neke duhovne darove, a vidimo kako ih evo, ima u nama ta, ta jedna oholost, sve izopačuje, sve e, uvijek stavlja nas na prvo mjesto, uvijek... Na, na, na Bože mjesto. Evo, tako da, bit će jedna konačna uvreda u našem životu, o tome će ovisiti naša vječnost, a to je kad dođemo pred Kristovo lice, ono će nas vrijeđati to lice nas u isto vrijeme ljubi i vrijeđa nas. Šta to znači? E, jer u tom licu ćemo vidjeti potpunu istinu o sebi. U tom licu ćemo vidjeti lice ljudi prema kojima smo bili ravnodušni. Zamislite ja koliko siromaha ima u našem životu, prema kojima, preko koji nas je Bog pozivao da malo izađemo iz sebe, da malo ljubimo, da, da se damo, da, da... Ja mislim da patnici siromasi ovog svijeta su jedan, evo, Bog ih dopušta, evo, da na njih padaju tolika grijesi svijeta, na kraju Krist je sami Bog, je patnik, je zadnji na kojeg su pali grijesi svijeta, evo da to je kao jedan naravni poziv nama, da ne možemo živjeti za, za ovaj svijet, da ne možemo živjeti za sebe, ali onda da ne možemo živjeti za, za stvorenja, je li? Patnja nas, je, ne znam, ja se sjećam toga da, da, e, čak i moj poziv povezan s time, jeli, da, da, da iako sam bio zaljubljen, ne znam, i jednu djevojku je voljela i tako dalje, ali ta patnja svijeta, neki konkretni ljudi, u meni je bila jedan jaki poziv, ma ne može živjeti za sebe, čovječe, ne može živjeti za sebe. To je bio Boži poziv preko patnje, onda je puta ja, svi mi, imamo ravnodušnost prema siromasima, želimo zaboraviti na njih i tako zaboraviti na ovaj Boži poziv, da ne živimo za sebe, da živimo za nebo, da živimo za ljubav. Evo, onda kad budemo gledali kristovo lice, vidit ćemo to, vidit ćemo. E lice onoga prema kojemu smo bili ravnodušni Kris kaže što ste njima učinili meni ste učinili što, meni, što njima niste učinili meni niste učinili ne zamisli, kao, zamisli e, ona djeca pobačena koja si možda pobacio ili evo mnogi ljudi u kristovo vidit ćeš to lice tog djeteta kojeg si dao ubiti i onda si ga mako da ne, ne, ne gledaš to lice onda zaboravljaš na to zaboravljaš na svoj jad da si ubio jedno bespomoćno e, ljudsko biće e, zaboravljaš na Kristovu licu ćeš ga vidjeti i to će te vrijeđati. Vrijeđat, vrijeđat ćete to. Vidjet ćemo svu našu ravnodušnost, ljenost, e, gadost. I sad pazi ovu stvar. I to lice će me ljubiti. Evo, ko može u kraljestvo Božje? Evo, onaj ko prihvati da me ljubi lice onoga kojega sam ubio. Da me... Dao sam primjer u jednom od videa o Normi Cosetto, ali to se isplati ponovit. Jedna talijanka koju su ubili tu u Istri kad su bacali u fojbe njih, zna se, njih 16-17, e, nakon par, nakon nekog vremena našli su e, Njemci, su došli i našli su njih 16, ne znam, e, i stavili su ih u štalu sa, e, sa lešom Norme Koseto da čekaju jutro kad će ih streljati. Onda ovi ljudi, ogledajući gledajući svoj grijeh, jel, i čekajući smrt, to je situacija čovjekova, samo on bježi od nje, je, biti u grijehu znači biti odvojen od Boga, od ljubavi, od smisla, a smrt je predavno. To je strava i mnogi od njih su ujutro vrištali ili su bili u nesvijesti. I sad zamislimo da ta norma Koseto, ko da, da je uskrsla, da je došla, jer došla iz Božijeg svijeta u kojem se ljube neprijatelji, u kojem je slična Bogu i došla i rekla im, evo vi ste me ubili, vi ste me silovali, vi ste bili užasni pre meni, ali ja vam želim dobro, ljubim vas ljubim vas, evo, ne znam šta biti. To se, onda moram reći, to se jednom dogodilo, to se dogodilo u Kristu, u me, kojeg smo ubili, odbacili, klevetali, lagali protiv njega, evo, on se, on je došao uskrsli i rekao, ljubim vas, evo, navješite svima obraćenje, oproštenje, evo, ko može ući u kraljevstvo Bože sada, sada, u ovom trenutku, ovaj, ako pustiš da te ljubi ovo lice koje te vrijeđa, vrijeđa te jer to je istina o tebi, da si grešnik, da si slab, ako pustiš da te ljubi ovo lice koje te vrijeđa, tu je oslobođenje od demona. Gospodin s vama, neka vas šuva od svakoga zla i blagoslovi sve mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Krist je uskrsnuo, ljubite neizmjerno i kad te vrijeđa. Idi u miru.